i kao što smo najavili u pozivu, mi Hrvatski suverenisti ispred našeg kluba u Hrvatskom saboru ovim putem poručujemo vladajućima, prije svega Andreju Plenkoviću, ako nastavi gurati svoju globalističku agendu i slijepu briselsku politiku te i dalje bude pokušavao uvesti euro kao sredstvo plaćanja u našoj državi Hrvatskoj, bez toga da se o tome očituje hrvatski narod, mi hrvatski suverenisti ćemo se pobrinuti da se u Hrvatskoj dogodi referendum. I ovim putem pozivamo sve slobodomisleće ljude, stranke i političke opcije, udruge civilnog društva i sve koje se s takvim nedemokratskim nasilnim postupanjem Andreja Plenkovića ne slažu, da se zajedno usprotivimo štetnom nametanju vlade Andreja Plenkovića. Smatramo kako je uvođenje eura štetna politička odluka koja neće imati pozitivne ekonomske učinke na hrvatsko gospodarstvo, zbog koje će porasti cijene, što će na pleća hrvatskih građana dobrano načeti korona krizom i lošim upravljanjem svih prethodnih vlada staviti dodatni teret i ugroziti i onako loš standard te povećati iseljavanje. Vlada bi se u ovom trenutku prije svega trebala baviti korona krizom i svim njezinim posljedicama. Trebala bi se baviti ogromnim deficitom državnog blagajne. Trebala bi se baviti problemima u hrvatskom zdravstvu, problemom ovršenih. Međutim, umjesto se baviti ključnim problemima za hrvatsko društvo, ono što bori hrvatske građane, ona se danas bavi isključivo s onim što zanima PIXSELL. Vlada Andreja Plenkovića se bavi podilaženjem briselskim interesima, na što smo mi mnogo puta upozoravali, a upozoravat ćemo i dalje. U uvjetima ovakve netransparentnosti vlade Andreja Plenkovića ne možemo vjerovati niti bilo kakvim projekcijama i prognozama o gospodarskom učinku uvođenja eura. I s pravom smo skeptični kada je riječ o tom potezu. Dakle, postoje neovisni stručnjaci koji duboko sumnjaju da će uvođenje eura u Hrvatskoj donijeti prosperitet. Uvođenju eura protivimo se prvenstveno zbog ekonomskih razloga. Danas je jasno da uvođenje eura profitirali su uglavnom zemlje koje imaju jako gospodarstvo, poput Njemačke i Nizozemske. A s druge strane, uvođenje eura imalo jako teške posljedice za zemlje kao što je Italija, Grčka, Španjolska ili Portugal. Jer je euro jednostavno prejak za njihovo gospodarstvo, a samim time trpi njihova proizvodnja, izvoz i turizam. Što su nama, svi znamo da je turizam jedan od glavnih grana hrvatskog gospodarstva. Plenković pritom ignorira činjenicu da su države poput Češke, Poljske i Rumunjske kao ključni primjeri gospodarski rasle, njihova uspješnost svih ovih godina i u odnosu na naše standarde su iznimno velike. Usporedbe njihovog izvoza i našega je suvišno uopće raspravljati. Štete od uvođenja eura bit će za Hrvatsku puno veće od koristi. Ista valuta nije garancija bolje trgovinske razmjene. Primjerice, rast trgovine razmjene između Novog Zelanda i Australije, koje imaju različite valute, puno je veće od rasta trgovinske razmjene bilo koje dvije europske zemlje. Plenković također tvrdi da je eto, gospodarstvo već je euroizirano. Pa zašto ne bismo uveli euro i kao službenu valutu? A mi ga ovdje pitamo, tko je tim bankama dozvolio sve te euro i švicarske franke, koji su dobar dio građana odveli u financijsku propast i ropstvo prema bankama? Ne može se jedan loš potez ispravljati sa drugim lošim. Okupacije strahovite koje smo trpili više od 26-27% hrvatskog teritorija bilo je privremeno okupirano i izdržala je taj povijesni test i uz sve napore čelnika, bivših globalističkih čelnika Hrvatske narodne banke odupirala se razno raznim štetnim utjecajima od kojih je bilo, eto imamo danas 300.000 ovršenih, manje više sve zbog toga što ljudi nisu štitili interese hrvatskog odgovorni u Hrvatskoj narodnoj banci, nisu štitili interese hrvatskog naroda, favorizirali su i one čuvene kredite u švicarcima i eurima i dan danas u tome plaćamo strahovito veliku cijenu. Hrvatski narod je
kroz sve ove godine, kroz ova desetljeća, izgradio jedan emotivni odnos prema našem platežnom sredstvu i to je jedan od posljednjih znakova suverenizma kojeg danas imamo, koji nam je kao svjetionik bio tu da osim svoje države, svoje valute, hrvatski narod zapravo se okreće tim temeljnim vrijednostima koji su nas i održali kroz povijest i koje su nam osigurale pobjedu i neovisnost u Domovinskom obrambenom ratu. I kad tome dodamo mišljenja neovisnih, renomiranih stručnjaka ekonomske misli kako u Hrvatskoj, tako i izvan Hrvatske, mi doista imamo razloga vjerovati da tako naprosto uvođenje eura danas ne može donijeti, ne može biti zalog određene sreće ili blagostanja kako nam to premijer Plenković želi prenijeti. Osobito ne u ovim strahovito teškim kriznim uvjetima kojima smo trenutno pogođeni i kojima se kraj zapravo cijele te financijske ekonomske katastrofe ni ne vidi.